nakon što je prije samo par dana uočena ruska podmornica Kazan blizu obale Amerike, točnije kod obale Floride, na samo 26 nautičkih milja od kopna. Sad se dešavaju nove stvari, ovoga puta ruske podmornice, izvještavaju britanski mediji, uočene su blizu obale Velike Britanije. Britanski premijer Rishi Sunak imao je navodno tajni sastanak nakon što je ovog mjeseca uočena ruska nuklearna podmornica u blizini obale Škotske. Premijer i ministar obrane Grant Shapps upozoreni su na otkrivanje ruske podmornice klase Jasen nakon što je RAF-ov nadzorni zrakoplov pratio njezino kretanje duž zapadne obale Irske sve do Škotske. Inače, podmornica Kazan od čak 14 tona prošla je pokraj britanske nuklearne mornaričke baze u Faslaneu, ali nije ušla u britanske vode, kako izvještavaju britanski mediji. I još su javili da nije na sebi imala nuklearno oružje, međutim, o tome možemo samo špekulirati i nagađati. Inače, Kazan je stigao u Havanu zajedno sa brojnim ruskim brodovima na vojnu vježbu na Karibima tijekom ovog vikenda, na što se gleda kao na demonstraciju sile usred napetosti Moskve i Zapada zbog rata u Ukrajini. I zapravo Putin je, kao što se navodi, ovo napravio nakon što je Amerika odobrila da se može ratovati sa američkim oružjem na tlu Rusije, kao što već znamo. Vojni zapovjednici navodno su bili zabrinuti da bi Kazan mogao tražiti ranjivost oko Ujedinjenog kraljevstva. Glasnogovornik Kraljevske mornarice rekao je Kraljevska mornarica rutinski nadzire teritorijalne vode Ujedinjenog kraljevstva i susjedna morska područja kako bi osigurala usklađenost s pomorskim zakonom, odvratila zlonamjerne aktivnosti i zaštitila naše nacionalne interese. Kada je podmornica ovog tjedna došla na samo 40 km od Sjedinjenih Država, savjetnik Bijele kuće za nacionalnu sigurnost rekao je da će SAD također pojačati oprez. Dok s druge strane glasnogovornik Kremlja kaže da nema razloga za brigu i sugerira da su ovo samo vojne vježbe. Međutim, što se događa i čemu takva napetost? Da li nas ovo sve vodi u nekakav novi sukob? Ne daj Bože, onaj najgore vrste, treći rat.